Pozdrav narode, čujte jedan, a baš je mega, mega vic. Razgovaraju Crnogorac, Amerikanac i Francuz, čija se vika dalje i duže čuje. I kaže Amerikanac, ja kad se popnem na kipa slobode i viknem sloboda, 3 dana se čuje sloboda, sloboda, sloboda. Gleda njega Francuz, kaže, pa nije to ništa. Ja kad se popnem na Eiffelov toranj i viknem živjela ljubav, 7 dana za redom se čuje živjela ljubav, živjela ljubav, živjela ljubav. Gleda to Crnogorac, misli se, kaže, čeče, pa nije to ništa. Ja kad se popnem na Lovćen i viknem živio rad, 1 mjesec čujem oca ti je, oca ti je, oca ti je. Crnogorac kralj, oca ti je, oca ti je, oca ti je. Nikako živio rade.